Nakon što operemo i očistimo cvjetaču i brokulu i usitnimo na manje cvjetiće, stavit ćemo je kuhati u vruću slanu vodu, a dok čekamo da voda zavrije, izrezat ćemo mrkvu na štapiće. Povrće stavimo kuhati u vodu, a na malo ulje stavimo pirijati mrkvu. Mrkvu začinimo solju i kaprom. I dodamo malo šećera. U vrijeme dok nam se povrće pirija i kuha, umjesit ćemo slane palačinke. Soliti ih. Dodamo malo ulja. Razbijemo jaja. Stavimo tavu da se grije, dodamo brašno, smjesu malo razrijedimo s pivom, gustoću smjese možemo određivati dodavajući brašno ili razređivati vodom, mlijekom ili pivom. Dodamo malo mlijeka. Još brašna. I još posolimo. Prije nego što krenemo peći palačinke, uključit ćemo pećnicu na 175 do 180 stupnjeva. Malo ulja i ispećemo palačinke. Peče s jedne strane, okrenut ćemo na drugu. Ponovimo postupak. Prije svakog pečenja palačinke dobro promiješamo smjesu. Jer brašno u ovoj smjesi padne na dno i zagrabite samo tekućinu, a brašno ostane na dnu. Kad smo već pred krajem s pečenjem palačinki, dopravit ćemo punjenje za njih. Na mrkvu ćemo dodati samo cvjetaču i brokulu, sjeđenu od vode. Ovo ćemo još sve zajedno popirijati. Zadržat ćemo sa vrhom za kuhanje. Dodat ćemo usitnjenu gorgonzolu. Začinimo soju i kaprom. Još vrhnje za kuhanje.
Gotovnom smjesom napunit ćemo palačinke. Ostatak smjese prelit ćemo preko već napunjenih palačinki i rasporediti. Ovako napunjene palačinke zapeći ćemo kratko u pećnici koju smo prethodno zagrijali.